Film Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca govori o 3 mjeseca patnje i stradanja stanovnika, branitelja te samoga grada, koji su pružili nevjerojatan otpor izrazito nadmoćnijem osvajaču. Prvi dio filma bavi se uzrocima raspada bivše države i uspostavom slobodne Hrvatske. A zatim slijede svjedočanstva autentičnih zagrebačkih dragovoljaca, cure i dečki koji su sa svojih radnih mjesta, dakle to nisu školovani vojnici, nisu profesionalni vojnici, ali su shvatili da je Hrvatska u opasnosti i da se i Zagreb i Hrvatska brane u Vukovaru i zato su jednostavno napustili svoj posao i dragovoljno došli pomoć obrani Vukovara. Producent filma je Udruga zagrebačkih dragovoljaca branitelja Vukovara, a redateljica je Gordana Pintarić u produkciji Hrvatskog domoljubnog filma. Razlog zašto smo snimili ovaj film je svjedočanstvo istine. Istine koju danas mnogi pokušavaju poništiti, koju nastoje izokrenuti, koji nastoje od žrtve napraviti agresora, a od agresora žrtvu. Drugi razlog je da se potakne i druge pojedince i udruge snimiti svoja svjedočanstva, a upravo to će se promovirati putem festivala domoljubnog filma Gordan Lederer, koji će se održati u više mjesta u Hrvatskoj, napominje autorica. Sam festival djeluje na način da mi dolazimo pozivom. Znači u onom mjestu gdje nas pozovu, mi se rado da zovemo, mi smo bez naknade, festival je financiran pretežno iz fondova Zagrebačke županije. Film Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca prikazuje ukupno 7 svjedočanstava branitelja. Traje 75 minuta, a u njemu govori i hrvatski povjesničar Josip Jurčević.